Dragi učenici, dobar dan. Dobrodošli na sat hrvatskog jezika. Ova video lekcija sedmi je dio teme Pođimo u pustolovinu. Naš naslov glasi Neobična pustolovina. Nakon današnje video lekcije, aktivno sudjelujući u radu, ostvarit ćete sljedeće ishode. Učenik uočava svrhu književnog teksta, zadovoljstvo u čitanju i poučavanje o svijetu. Izdvaja probleme u književnom tekstu i povezuje ih s vlastitim iskustvom. Opisuje vlastite čitateljske sklonosti i oblikuje preporuku za čitanje romana. Kako biste mogli aktivno sudjelovati u radu, rješavati zadatke tijekom i nakon čitanja, potrebni su vam olovka, bilježnica, računalo, tablet ili mobitel s pristupom internetu. Ako vam je potrebno, video zapis možete u bilo kojem trenutku zaustaviti ili vratiti. Zašto čitamo? Poslovica kaže da je knjiga čovjeku najbolji prijatelj. Ja bih tome dodala i učitelj. Dobra knjiga može nas odvesti u daleke i nepoznate zemlje. Možemo putovati, maštati, možemo biti na bilo kojem mjestu na svijetu. Knjige će nas odvesti na mjesta na kojima nismo nikada bili. Knjigama se nikad ne potroši baterija. Pročitat ću vam nekoliko tvrdnji o čitanju. Čitanje nas potiče na razmišljanje. Čitanje potiče maštu. Čitanje poboljšava pamćenje. Čitanje bogati rječnik. Čitanje potiče radoznalost. Čitanje proširuje znanja. Dva prazna lista namijenjena su vama. Što vi mislite o čitanju? Sad zaustavite video lekciju, uzmite svoje tablete ili telefone i sudjelujte u navedenoj aktivnosti. Popunite prazne prostore tvrdnjama o čitanju. Upišite svoje mišljenje o čitanju i pošaljite na prikazanu poveznicu. Poveznici možete pristupiti i skeniranjem koda. Zatim, označite sviđalicom tvrdnje koje vam se sviđaju. To ćete učiniti tako da na dnu objave kliknete na srce. Ako ste napisali svoje mišljenje o čitanju, pristupite sljedećem zadatku. Ponovo zaustavite video zapis. Popunite anketu koja se nalazi na navedenoj poveznici. Cilj ankete je saznati nešto o vašim čitalačkim navikama, što čitate, kako odabirete naslove i slična pitanja. Slobodno pristupite anketi i odgovorite na nekoliko kratkih pitanja. Sad odložite tablete ili mobitele i uzmite pripremljene olovke i bilježnice. Promotrite sličice. Na temelju sličica napišite kratak tekst. Opišite što vidite. Kako biste mogli pažljivo pogledati sličice, zaustavite video zapis. Sličice koje vidite dio su pustolovine u kojoj nas vode ulomci romana. Pažljivo poslušajte priču i pronađite dio rečenice koja ne pripada tekstu. U njoj se krije ključ koji najavljuje novu pustolovinu. Zapišite taj dio u svoje bilježnice. Pođimo u pustolovinu. 5. studenoga, kad u onim krajevima počinje ljeto, u gustoj magli opazi kormilar Hrid na 50 sežanja od broda. A vjetar je bio tako jak da nas je natjerao ravno na nju i brod nam se razbije. Nas šestorica spustimo čamac i uspijemo se nekako otisnuti od broda i od Hridine. Veslali smo na mjesto gdje je bio starinski hram, kako ja računam koji 9 morskih milja, dok nas nije izdala snaga jer smo bili premoreni od teških napora na brodu. Što se zbilo s mojim drugovima u čamcu, ne znam kazati, ali sudim da su svi zaglavili. Ja sam pak plivao oslanjajući se na sreću, a vjetar i struja
gonili su me naprijed. Odgovorite na pitanja. O kojem je događaju riječ u tekstu? Koje neistražene krajeve biste vi željeli posjetiti? Čitate li putopise i priče o putovanjima u razne krajeve svijeta? Što je putopis? Putopis je opis putovanja. Autor opisuje krajeve kroz koje je prolazio. Koji podatak ne pripada priči? Veslali smo na mjesto gdje je bio starinski hram. Je li vam bilo teško pronaći dio rečenice koja ne pripada priči? Znate li što je hram? Hram je građevina posvećena kakvu božanstvu. Što znači riječ oskvrnutim? Riječ oskvrnutim znači obezvrijeđenim. Nastavimo pustolovinu. Ponovo pronađite dio rečenice koja ne pripada tekstu. U njoj se krije ključ koji najavljuje novu pustolovinu. Dio rečenice koja ne pripada tekstu zapišite u bilježnice. Na mjestu gdje su kola stala bio je starinski hram, koji se držao najvećim u cijelom carstvu. Prije nekoliko godina bio je okaljan okrutnim ubojstvom i narod ga je u svojoj revnosti smatrao oskvrnutim. Odlučili su da stanuje mu toj zgradi. Velika vrata prema sjeveru bila su koje 4 stope visoka i gotovo 2 stope široka, te sam kroz njih lako mogao ući pužući. Uz vrata ništa me nije toliko zabavljalo kao pelivanska igra na tanku bijelu koncu, sa svake strane malen prozor koji nije ni 6 palaca iznad zemlje. Na prozor s lijeve strane prikovao carski kovač 21 lanac, nalik na lance na koje se u Europi vješaju ženski satovi, i gotovo isto tako debeo, a tim lancima sapeli moju lijevu nogu i stavili na njih 36 lokota. Kad sam opet stao na noge, ogledao sam se oko sebe i moram priznati da nikad nisam uočio zanimljivijeg prizora. Kraj oko mene učinio mi se poput vrta, a ograđene njive, ponajviše po 40 četvornih stopa, nalikuju na cvjetne lijehe. Na lijevoj strani vidim grad, a nalikuje mi na naslikan prizor u kazalištu. U svoje bilježnice odgovorite na pitanja. Što se dogodilo pripovjedaču? Tko ga je zarobio? Koju je sličnost uočio pripovjedač? Kako vi upoznajete nove krajeve, običaje, kulturu tih krajeva? Imate li priliku upoznati ih putujući ili čitajući i istražujući? Opišite neko neobično mjesto koje ste posjetili. Jeste li uočili podatak koji ne pripada priči? Priči ne pripada dio rečenice "ništa me nije toliko zabavljalo" kao pelivanska igra na tanku bijelu koncu. Što znači pelivanska? Znači akrobatska. Pratite nastavak priče i u svoje bilježnice zapišite što je sve zabavljalo pripovjedača. Ništa me nije toliko zabavljalo koliko pelivanska igra na tanku bijelu koncu, razapetu koje 2 stope, a 12 palaca iznad zemlje. Tom se razonodom bave samo one osobe koje su kandidati za visoke službe ili za veliku milost na dvoru. Toj se vještini uče od mladosti, a nisu svagda od plemenita roda ni osobito odgojeni. Kad se isprazni koja visoka služba, bilo smrću, bilo nemilošću, što se često događa, petorica, šestorica tih kandidata zamole cara, neka im dopusti da njegovo veličanstvo i dvor zabave igrom na užetu, pa koji odskoči najviše, a ne padne, nasljeđuje službu.
Ima još jedna zabava koja se prikazuje jedino pred carem i caricom i ministrom predsjednikom u osobitim zgodama. Car polaže na stol tri tanka svilena konca duga 6 palaca. Jedan je modar, drugi crven, treći zelen. Ti se konci određuju za nagrade onima koje car odluči odlikovati osobitim znakom svoje milosti. Ceremonija se održava u svečanoj dvorani njegova veličanstva, gdje se kandidati moraju podvrći ispitu svoje vještine, koja je posve drukčija nego prethodna i takva da ni približno sličnu nisam vidio ni u jednoj drugoj zemlji u novome ili starom svijetu. Car drži u rukama batinu tako da bude na oba kraja vodoravna, a kandidati prilaze jedan po jedan, pa sad preskakuju batinu, sad pužu ispod nje, unatrag i unaprijed po nekoliko puta, kako se već batina diže ili spušta. Onaj tko najhitrije izvrši svoj posao i najdulje ustraje u skakanju i puzanju, nagrađuje se modrom svilom. Crvena se daje sljedećemu, a zelena trećemu, i svi oni obavijaju je 2 puta oko pasa, pa na tom dvoru rijetko viđaš odličnike, a da nisu okićeni kojim od tih pojasova. Odgovorite na pitanja o pročitanom tekstu. Što je zabavljalo pripovjedača? Tko su kandidati za visoku službu? Koji uvjet treba ispuniti da bi kandidati dobili visoku službu? Koju nagradu dobiju kandidati koji najdulje ustraju u skakanju i puzanju? Kako biste vi objasnili želju kandidata, a kako uvjete koje je postavio car? Odgovor na pitanje što je zabavljalo pripovjedača je pelivanska igra na tanku bijelu koncu, razapetu koje 2 stope, a 12 palaca iznad zemlje. Zabava koja se prikazuje jedino pred carem i caricom. Ni približno sličnu nisam vidio ni u jednoj drugoj zemlji, u novome ili starom svijetu. Razmislite o pročitanoj priči i odgovorite na pitanja. Jesu li opisani događaji stvarni ili izmišljeni? Prepoznajete li gdje se događa radnja priče? Postoji li sličnost s današnjim vremenom? Ako mislite da postoji, navedite što je slično. Je li Europa kontinent staroga ili novoga svijeta? Koje su vještine u stvarnom životu potrebne za visoku službu? Tijekom čitanja odgovarali ste na pitanja o pročitanom tekstu. Odgovore na postavljena pitanja pronaći ćete u romanu Gulliverova putovanja. Roman je napisao engleski pisac Jonathan Swift. Roman Gulliverova putovanja jedna je od najpopularnijih knjiga svih vremena. Napisan je u obliku putopisa. Pisac je opisao krajeve koji u stvarnosti ne postoje. Gulliver pripovjeda o svoja 4 putovanja. U prikazima stanovnika izmišljenih zemalja on ismijava tadašnji engleski društveni život, pokvarenost dvora, ruga se, ali i oštro osuđuje neke društvene pojave i osobe. Vratimo se na početak današnjeg putovanja. Vaš zadatak bio je opisati što prikazuju sličice. Usporedite svoju priču s pričom koju sam vam pročitala. Podudaraju li se? Svatko od vas navedene motive doživio je na svoj način. Knjige i čitanje otkrivaju nam neke druge svjetove. Pružaju nam priliku da otkrijemo nešto novo. Pred vama je još jedan, posljednji zadatak. Na temelju ove video lekcije dokažite da je čitanje pustolovina. Navedite dokaze koji to potvrđuju. Na kraju razmislite koliko ste danas bili aktivni i u svoju bilježnicu nacrtajte jedan od 3 ponuđena znaka. Ovisno o tome jeste li odgovorili na sva pitanja i riješili sve zadatke,
Ili ste djelomično sudjelovali ili mislite da ste mogli bolje. Želim vam mnogo zanimljivih priča u kojima ćete uživati, s kojima ćete maštati, putovati, veseliti se, plakati. Zapamtite, knjige su naočale kroz koje gledamo svijet. Hvala na pažnji, doviđenja!